Cijenjeni slušatelji, nadam se da ste večeras dobro i da ste uzeli olovku i bilježnicu, pogotovo hagio asistenti, da si polako bilježite. Zašto? Jer smo rekli da je bit hagioterapije upravo pitanje vjere. Čim hagio pacijent može povjerovati da može biti zdrav, on je na putu ozdravljenja. Iako jedan čovjek dođe liječen koji ne vjeruje u ozdravljenje, teško će mu pomoći farmaceutski lijekovi. Sjetimo se da placebo efekt djeluje 70%, dakle ako vjeruješ liječniku i lijeku. To je vjera. Vjera je međutim u prvom redu prijateljstvo. Prijatelji jedan drugom vjeruju. I kad im priđe neko sa strane, oni neće razgovarati o onome što bi inače jedan drugome rekli. Ne, oni ne vjeruju. Ne vjeruju drugima, ali vjeruju jedan u drugoga. Međutim, prijateljstvo je nešto što treba njegovati. Ne postoji prijateljstvo samo tako, kao dar s neba. Prijateljstvo je, dakle, nešto treba svaki dan. Iako imaš prijatelj, pa ga ne nazoveš godinu dana, pa se ne sastanete. Prijateljstvo se raskinulo, umrlo. Ali probajte sada računati, poštovani slušatelji, kako ćete imati prijateljstvo s Isusom? Kad, recite me, kad ste zadnji puta čitali Novi Zavjet i Evanđelje, onako baš sa srcem? A drugo, kad ste onako jednu propovijed čuli ili čitanje u svetoj misi nedjeljom, pogotovo Evanđelja, onako da vam se dinulo u srce, da vam se taklo, da se Isus pojavio živi pred vama? Zar ne slušamo samo kao jednu zgodnu ideju koju će sada razraditi župnik u svojoj propovjedi? I to je sve. Prijateljstvo. Vjera je prvenstveno prijateljstvo. Ako Bog nije moj prijatelj, ja ne mogu njemu vjerovati. Ste kad razmišljali, zašto Isus kaže, vi ste moji prijatelji? Ali kada? Ako činite što vam ja kažem. Što to znači? Pa to znači, zapravo kaže, vi ste moji prijatelji ako mi vjerujete. Jer ako ja Isusu vjerujem, da ono što meni kaže, da je to dobro za mene, pa ja što će činiti? Zar nismo rekli, ako mi neko kaže da je to dobar restoran, ja ću ući u njega i ovo i tako pojesti. Ako neko kaže, to je savršeni auto, ja ću ga kupiti ako imam novaca. Ako nisam u recesiji i krizi. Prema tome, dakle, vjera je zapravo spoznao, on je moj prijatelj. Taj čovjek mene voli. Ja se s tim čovjekom razumijem. Gle, ja sam njemu mogao reći sve i on nikome to nije dalje govorio. Mi smo veliki prijatelji. A prijatelji imaju svoje tajne. Oni samo jedan drugom vjeruju. Dakle, oni jedan drugom vjeruju. Ali ne mogu vjerovati drugima oko sebe, ne. Zato čuvaju ljubomorno ono što je među njima. Zamislite jedan bračni par koji ima toliko intimnosti, toliko ljubavi, zagrljaja, poljubaca, kad bi počeli pričati okolo te svoje intime, šta bi bilo? Užas jedan. Razorili bi sebe i postali bi zaista psihički i duhovni teški bolesnici. Ne. Prijateljstvo je nešto što se čuva. I vjera je zapravo nešto što se čuva. Vjera je zapravo, vidite, kao kad posiješ sjeme, a onda ono nikne i te moraš paziti. Ako ti staneš ili pregaziš tu klicu koja je tek malo iznikla iz one pšenice, naravno da neće biti pšenice. To je nježno, intimno, fino. Vjera je dakle nešto što je tako fino i ako pustiš odmah u vjetar, dakle da to ljudi oko tebe koji brbljaju, pričaju, govore, ogovaraju, kleveću, pa te napadaju, naravno da tvoja mala vjera koja je tek iznikla neće moći rasti dalje. Vjera je dakle jedan razvoj. Vjera je poput djeteta koji se rodi u tebi. Naputa vidiš da neko možeš vjerovati pa onda imaš povjerenje u njega. Ti prepoznaš da je on povjerljiv, da te ljubi, da te cijeni, poštuje, onda možeš pričati. Onda to među vama raste time što razgovarate. Zato je Bog poslao svoga sina, jer njegov sin je upravo onaj koji može razgovarati, on je riječ. I taj sin je došao da razgovara s nama. I ne samo da je razgovarao prije 2011 godina, on razgovara danas iz tabernakula, uz pričasti kad ga primiš, u propovjedima crkve, tu je on prisutan. On je riječ. I prema tome, poštovani slušatelji, ako mi ne čitamo Evanđelje, ako mi ne slušamo propovijed onako da to Isus meni sad govori preko svećenika, ja sam sad da moja vjera neće rasti i da će sve više padati, ono nije čudo. Ako ne pita u župi sve manje i manje ljudi, sve više ih je u birtiji, a sve manje u crkvi.
To su normalne stvari. Prema tome, dakle, sve nam je jasno da vjera nije i ne može biti samo Božji dar. Ma ne. Jednako kao što zrno pšenice koje seljak ima i koje posije, pšenica je dar Božji ljudima, to da. A to nije dar da sad kad seljak posije pa baš ga briga, zato ne, ako dobro ne uzore zemlju i ako dobro to ne pogne, da će ono samo sebe rasti, jer to Bog se brine. Bog je dao pšenicu. Bog je dao pšenicu, ali ne i rast. Bog je tebi dao svoju riječ. Bog je tebi rekao da te voli. Ali na tebi je da ti napraviš da raste u tebi do povjerenje. Da se dublje i dublje mu prilazi, da se dublje i dublje razgledi svakoj njegovoj riječi. Da ga uzmeš za tu riječ, da jednostavno gledaš ga u oči i dok ne osjetiš, pa ja te mogu vjerovat, pa ti si prijatelj, pa ti si pravi Isuse. Znate, bez tog rasta, bez tog prijateljevanja, bez tog uzimanja ozbiljno njegovih riječi, nema vjere. Ona ne može niknuti. Tako čudesno, dakle, kako nas je to Isus učio jednostavno da je vjera nešto što na nama leži. Vjerujte mi, kaže on, zašto mi ne vjerujete? Ako bi vam neko drugi govorio, vi ste vjerovali, zašto meni ne vjerujete? Isus je bio tužan i pred apostolom i pred narodom. Zašto mi ne vjerujete? Pa šta se vam to zlo napravio da mi ne vjerujete? Shvatite, dakle. Vjera je dvostruki dar. Vjera je najprije da Bog meni kaže i dolazi meni prvi u susret i hoće da mi se pokaže kako me voli. A onda očekuje od mene dar, da ja sada prilazim k njemu, da čujem, slušam njegovu riječ, da o njoj razmišljam. I kad vidim da zbilja, da se razumije da on mene voli, da prihvatim njega i njegovu ljubav i kažem da. Vjera, dakle, dvostruki dar. Kao što možemo reći da je vjera dar Boži, tako možemo reći da je moja vjera Bogu dar. Bog uživa kad ja njemu povjerujem. To je dar njemu. Ja darujem sebe njemu da njegova riječ može na meni izniknuti i da se svijet tako može spašavati. Vjera je dakle, moja vjera je Bogu dar. Zamislite, Bogu darovati. Mi bi se toliko toga htjeli Bogu darovati. Daruj mu vjeru. Povjeruj njegove riječi. A to ne možeš ako ti ne razmišljaš, ako ti ne prestano čitaš, ako ti nad njom ne stojiš i istražuješ, ako ne probaš jel to funkcionira. Šta vredi imati zrno pšenice ako nisi nikad bacio u zemlju, nećeš nikad vidjeti da ono raste, da niče i da donosi 40 novih zrnaca. A sjetimo se da vjera je dar koji ja poklanjam Isusu ovoj riječi. A ta riječ je sjeme, kaže Isus. I to sjeme treba izniknuti. A kako teško niče? Zašto mi ne damo da niče? Ako kaže padne na dobro srce, onda nikne. Dakle, ne kaže Isus, ako moja milost dođe u neke ljude, onda će oni povjerovati, to je moja riječ. Ne, nego ako padne u dobru njivu, u dobro srce, čestito, pravedno, tada iznikne. Ako padne u srce koje ima puno brige, šta će sutra s autom, kako će sagraditi kuću, kako će, ne znam, umnožiti svoje bogatstvo, kako će, ne znam, imati ovo i onu veliku firmu i tako dalje. Neće, Boža riječ nema vremena, nema gdje stati, ona je ugušena. Ili ako pade samo na površnu tvoju nedjeljnu misu, samo onako na trenutak čuješ i posljedješ kući, više ne znaš šta je župnik rekao. Ili ako onako čuješ, a onda samo zaboraviš. Neko ti ukrade riječ. Evo, kako je vjera zapravo dvostruki dar, to zapamtimo. Vjera je prijateljstvo. Bog je moj prijatelj, to kaže, vi ste moji prijatelji, ali ako mi povjerujete, ako činite što ja kažem. Isus moli zapravo, Isus moli da mu povjerujem. Prema tome, prijatelji dragi, nemojte nikad tako naivno uzeti teologija, ne kaže da je vjera samo dar Boži, nego i naš napor. To je Boži dar, to je Božja riječ, to je Bog sam koji sebe daruje, to da. Ali da li ću ja povjerovati? To ne može Bog odlučiti. Kad bi on to odlučio, onda ja ne bi više bio slobodan. A onda više ne bi ovisilo spasanje o meni, nego samo o Bogu. Onda ja više ne mogu prihvatiti spas. Spasiti me može samo Bog. Ali ako ja prihvatim spas, ako sam jako žedan i dehidrirao, voda je tu, ali ja moram uzeti vodu. Time što je voda tu, ja neću sebe spasiti. Evo, to su sve jasne istine, dakle, gdje trebamo učiti vjerovati, Gospodine, nauči nas vjerovati. I zato je važno, dakle, da ne samo verbalno molimo, da ne samo čujemo usput riječ, nego da se borimo za Isusa.
da boravimo uz njega, da razgovaramo s njime, tada vjera raste. Drugo se sjetimo, poštovani slušatelji, jedno je istina koju nam je Bog dao, a drugo je vjera u tu istinu. Jedno što tvoje oči vide, a drugo je da li to vjeruješ što vidi, da, ili kažeš, ne, nije to to možda, a baš me briga, i ode ti. Jedno što uši tvoje čuju, a drugo je, zamislite koliko malo ljudi sluša klasičnu glazbu, a koliko ovo užasno udaraljke i koje šta po cijeli dan slušaju mase. A samo kad bismo malo dali sluha klasičnoj glazbi, malo prijateljivali s time, bismo čuli iznutra genijalne poruke koju glazba ima. Jedno je dakle čuti, ali otići. Jedno je vidjeti, ali ništa iza toga. Jedno je dakle znati da postoji Bog, a drugo je vjerovati. I đavo zna da Bog postoji. I? Šta mislite? Je li đavo nije dobio od Boga dar vjere? Smiješno, grozno bi to bilo. Takvog Boga imati, kojima samo jednima daje dar vjere, a drugima ne. Oslobodi me Bože. To nije bio Bog, to je bio zločinac. To je bio đavo. A Bog je samo apsolutna ljubav, apsolutna dobrota. On je otac moj. Isus je prijatelj moj najdraži. Marija mi je majka. I nema drugačijih života, poštovani slušatelji. Bog je samo dobar. Drugo što sam ja zločec, pa mu ne vjerujem. Drugo što ja bacam njegovu riječ u trnje i kojekuda. I sjetimo se, samo jedan Bog. Kad kažemo Bog, vidite, to svi znaju tko je Bog. Ali probajte si misliti, šta sadrži ta tvoja riječ Bog? Vidite, postoji nešto što je temeljno u svakom čovjeku. Svaki, ama baš svaki. To nešto kao urođeno. I ateist, i svi pripadnici svih religija kad kažu Bog, točno znate što je to. Dakle, riječ Bog, pojam Bog, je nešto što je nama svima jasno. To je netko koji je jednostavno stvoritelj svega. To je neko koji je nama darovao prirodu, neko koji je nama darovao, to je neko koji upravlja prirodom, biološkim, fizikalnim i našim moralnim svijetom. To je netko ko svima nama upravlja, to je Bog. To nam je svima jasno. Međutim, kad se sjetimo, dakle, koliko bogova, tad počinje problem. Kao što postoji samo jedna religija, a to je to na religioznost u nama. Svaki od nas zna, ako je Bog stvoritelj, ja prema njemu imam jedno strahopoštovanje. Opet bih htio spomenuti baš Einsteina, poštovani slušatelji, u tom pogledu. Rekao sam, on je bio i židov, i protestant, kršćanin. Ali nikad nije išao u crkvu, ni u sinagogu. Međutim, je istraživao i biološki svijet i fizikalni svijet. Sjete samo njegovih zakona i tako dalje. Genijalac je bio. Međutim, taj Einstein se tako duboko divio Bogu. Kad čitate njegove spise o tome, kako on vidi Boga i u svemiru, i u svakoj sanici, u svakom detalju, atomu, i kako se divi, kako je taj stvoritelj mogao tako savršeno napraviti. Vidite, to je ta iskonska vjera koja je urođena svakoga od nas. I to je ta iskonska vjera koja nam je ostala još tamo negdje od Adama i Eve iz izgubljenog raja. To je ono što kaže naš također Lošo, dakle, koji je mlađi Tomislav, koji radi u Planck institutu u Berlinu, koji kaže da mi svi nosimo u sebi sve informacije od početka svijeta. Dakle, sve informacije nosimo u sebi. Pri tome svako od nas ima već urađeni taj pojam i jasnoću slike Bog. Kad kaže Bog, znaš što je to. Ali to shvaćaš intuitivno, to shvaćaš umom. I sad kad počneš razmišljati razumom, šta je Bog, je li on dobar ili nije, je li on stvorio, je li on i ovo, je li on pazi na sve, je li on svime upravlja, je li on, o njemu sve zavisi, je li ovo, je li... Tada upadaš u stotinu problema. Ako kažeš da sve zavisi o Bogu, onda te pitam, gdje je moja sloboda? Ako kažeš sve Bog, zapravo sve zavisi o Bogu, onda se pitam, kako mi Bog može kažnjavati ako ja griješim, kad sve o njemu zavisi? On je kriv. Ako kažem da nije on, da ne upravlja svime, onda on je apsolutno biće. Vidite, kad stanemo na razumsko područje, tada imamo sto problema, jer razum sve gleda ograničeno, mjerljivo, ono mjeri, važe i tako dalje, matematički mjeri, a duh je neizmjeran, on nema prostora i vremena. I kad to shvatimo, dakle, da je jedan savršeni Bog, ali raspršen u stotinu bogova,
I zato je đavo onaj koji raspršava, on nama sliku Boga raspršava. A Isus došao da nas skupi ponovno u jednome. I kaže, taj jedan je Otac. On je stvoritelj. I on nas ljubi. I to je zapravo prava slika Boga. Sve drugo su krive. Religije imaju sve krive slike Boga. Jedna je autentična. I onda ta autentična slika Boga, dakle, u Isusu iz Nazareta dolazi nama na zemlju. I u njemu je ta autentična slika Boga. Znam se kako je bio dobar. Ama nikoga odbacio nije. Nije pitao da li si ovakav ili onakav. Nije nikoga osudio, pa ni farizeje. Samo ih je opominjao, ljudi, daj, povjerujte, daj da vas spasim. I napokon vjera je jedno uvjerenje, poštovani slušatelji. On ima argumente. Međutim, pokraj argumenta možemo se prevariti. Židovi su uvjereni u svoga Jahvu. Muslimani su uvjereni u Allaha. Hinduisti su uvjereni u 300 milijuna bogova. Kršćani su uvjereni u Isusa Krista. I recite mi, tko ima pravo? Koji je od tih bogova pravi Bog? Ima ljudi koji danas kažu da zapravo svaka religija sadrži, da su zapravo razna božanstva, osobito teorije koje pripadaju hinduističkoj strani, da svi su bogovi zapravo isto, to su razni samo aspekti istoga Boga. A krivo, prijatelji, sasvim krivo. To bi se moglo reći kad ja ne bi imao um koji shvaća cjelinu. Kad kažem Bog, onda je to cjelina. I to nema raspršeno se, nema tu aspekata. To je cjelina, to mi je sve jasno. U dubini mene, u dubini moga bića postoji to tko je Bog. I zapravo, kada mogu vjerovati, ja moram imati dovoljan razlog. Jer se možemo prevariti. Dovoljan razlog da bi mogu vjerovati. Ja ne mogu vjerovati ako nemam dovoljno razloga. Ako mi netko kaže skoči u Savu, topla je voda, ja to ne smijem napraviti, jer ne znam da li je kamen odmah ispod toga, ili je vruća voda, ili hladna, topit ću se. Ako mi neko kaže, idi pa pojedi u tom restoranu, pa neću samo tako, ja ću ispitati najprije, imati dovoljno razlog. Kad čujem zašto mi on to kaže, dakle, imati dovoljno razlog jest omogućenje vjere. Prema tome, vjera je nešto što je uvijek sigurno i nesigurno. Ja znam, dakle, da je Bog apsolutno dobar. I nije problem u Bogu. Ali ja znam da sam ja jadan i grešan i da ja vjerujem i da ja vidim samo dijelić nekako istine, da sam ograničen. I zato ne mogu do kraja povjerovati, jer zbilja mene Bog voli. Zato se mi svi Boga bojimo. Jedno je, dakle, da ja vidim da moj prijatelj, da neće nikome ništa reći, neće me uništiti. Ali drugo je, da li opet mogu reći, čekaj, tko zna? Vjera je dakle jedna sigurnost i jedna velika nesigurnost. I zato ja vjerovati do kraja mogu samo Bogu. Onog časa kad ja upoznam da je Bog samo dobar, samo dobrota, samo ljubav, i da je on samo ljepota i istina, tada više nemam problema. Tada ja kažem, k tebi idem i kod tebe ću ostati. Dakle, Bog mora biti upravo kao ova baka od malog Ivice. Znate kako Ivica dobio čokoladu od teta i onda kaže, pa sad sam već pojio jednu čokoladu, sad ću ovu čuvati za sutra. I dođe Dida, ali ti voliš čokoladu? A Dida kaže, kako ne bi volio? E onda ništa, Dida. Tata, ali ti voliš čokoladu? A, sine dragi, isto koji ti, i te kako voli? Je, onda tata ništa. Dođe baki, baka, ali ti voliš čokoladu? A baka veli, a dite drago, ne volim, a nemam zubi čak i da volim, ne bija. E, evo bako, onda mi ti čuvaj. Bog je neko, rekao bi čovjek bez zubi i koji ne voli čokolade. Dakle, Bog je neko koji ne bi nikada čovjekova uništio, nikad čovjeku napakostio, nikada protiv čovjeka nešto učinio. I zato mogu do kraja vjerovati. Zato je jedino u Bogu naša vjera čvrsta. Prijatelji dragi, ali zato treba Boga upoznati kao takoga. Sigurnost, dakle, naše vjere u Bogu. Ali da bi ja mogao njemu vjerovati, ja moram imati njegova djela. I ako ja nemam uslišanih molitava, i ako ja nemam toga da mi Bog 100 puta pomogao, i ako nemam to da kad sam ja išao vjerovati i tražio ga da me ozdravio, neću moći vjerovati. Isus kaže, prorocima vjerujte, po djelima će vas prepoznati. Po djelima. Sa dobrog stavla može doći samo dobro, sa lošeg samo loše. Ako je Bog dobar, od njega može doći samo dobro.
Prema tome, oni koji vjeruju da Bog baca ljude u pakao, ti su ateisti i nevjernici, teški. Bog nikog ne baca u pakao, nego ti sebe bacaš pakao zato što ti znaš da kad činiš zlo, sebe razaraš, sebe uništavaš. Sebe zapravo odvajaš od ljudi, sebe odvajaš od Boga. To je pakao, ti već jesi u paklu. A Bog te želi spasiti iz pakla. Isus je došao u tvoj pakao, upravo i umro zato na križu, samo da tebe spasi od pakla. Evo, to su dakle neke bitne korelacije, poštovani slušatelji, kako bi naša vjera postala čvrsta. I znate što to znači kad ti povjeraš, bit će dobro. I sutra će biti dobro, i preksutra. Kad umrem, još to će tamo biti dobro. Pa ćemo se razvijati. Pa kad shvatiš, ma važno samo da moja vjera raste iz dana u dan. Da bi ona rasla, ja ju moram samo podgrijavati, ja ju moram pothranjivati, ja moram joj davati. Bože riječi, Svetog pisma, molitve, razgovora, razmišljanja, drugovanja s Isusom. Ajmo sad malo drugovati s Isusom pod ovom kratkom pauzom.